kada sam počinao čitati, u početku je to bio sistem naravno klasični da čitam jednu po jednu knjigu, ali kako sam otkrivao sve više knjiga koje su mi se sviđale, koje sam htio pročitati, nakupljao sam i nagomilavao tu listu za čitanje i kad je ona postala prevelika, jednostavno nisam mogao čekati da pročitam tu iduću knjigu jer mi svaka jedna bila bolja od druge i onda sam počeo čitati postepeno nekako dvije knjige u isto vrijeme, dakle ili čitam jednu za drugom, dakle pročitam par stranica iz ove knjige pa par stranica iz one knjige. I onda sam postepeno došao do sistema da čitam jednu knjigu ujutro, a jednu navečer i tako čitam dvije knjige paralelno. I kako sam počeo upoznavati sve više ljudi koji čitaju, jedna od prvih stvari koje smo zaključili da su nam zajedničke kao ljudima koji vole čitati je da čitamo više knjiga u isto vrijeme. Za mene osobno pronašao sam da je to najbolji način dvije knjige u isto vrijeme, dakle 3 su malo ipak previše, ali 2 su nekako savršen balans. I ono prvo zašto sam to počeo raditi je zato što stvarno sam nakupio previše knjiga koje sam htio čitati, koje su mi zanimljive i nisam mogao čekati da pročitam ovu cijelu knjigu pa da idem na iduću, već jednostavno sam želio odmah krenuti čitati tu neku knjigu iduću i onda sam odlučio da ću čitati 2 knjige u isto vrijeme. I na taj način zapravo sam ono što sam zaključio nakon već nekog vremena kad čitam 2 knjige u isto vrijeme, da zapravo vremenski dođe na isto. Dakle, kad pričamo o tome ima li smisla uopće čitati više knjiga u isto vrijeme ili u ovom slučaju 2 knjige u isto vrijeme, vremenski to dođe na isto, dakle kad čitam jednu po jednu knjigu, otprilike, dakle, pročitam na primjer 3 knjige u mjesec dana. I tad dođem do toga da, na primjer, za 2 mjeseca pročitam 5-6 knjiga, ali one su nekako raspoređene jedna po jedna. Kad gledam, na primjer, kad sam završio čitanje jedne knjige. A onda ako čitam 2 knjige u isto vrijeme, počnem, na primjer, 2 knjige na primjer, na početku mjeseca, negdje na drugoj trećini mjeseca završim obje, možda 2-3 dana razmaka i onda opet nekako matematički u prosjeku dođe opet da za 2 mjeseca pročitam 5 ili 6 knjiga. Dakle, vremenski dođe na isto, nije brže čitati 2 knjige u isto vrijeme, po mom nekakvom zaključku u ovom vremenu koje sad, koliko već čitam 2 knjige u isto vrijeme, otprilike sam skužio da isto dođe. Dakle, iako neki na prvu je osjećaj da ćeš brže čitati ako čitaš 2 knjige u isto vrijeme, ali ako čitaš isto vremenski i količinski, na primjer pola sata ili sat vremena, ili ako čitaš na primjer 50 stranica količinski isto je ako ti čitaš istu knjigu ili ako čitaš 25 minuta ovu knjigu, 25 minuta drugu knjigu. Tako da s te strane je to isto, ali kažem zašto sam ja osobno počeo i zašto smatram da ima smisla čitati više knjiga u isto vrijeme i zato što pogotovo kad voliš čitanje, kad uživaš u čitanju, kad imaš puno knjiga koje voliš čitati, knjiga koje jedva čekaš pročitati, ne možeš čekati da pročitaš jednu knjigu pa ideš na drugu, već jednostavno počneš čitati u isto vrijeme i čitaš 2 knjige paralelno i ono što se meni u zadnje vrijeme dosta puta događalo je da primijetim neke povezanosti između te 2 knjige. Slučajno se, ili možda ne slučajno, dogodi da te knjige imaju neke sličnosti, pričaju o sličnim temama i povlači neke paralele između te 2 knjige. Bilo da su to 2 knjige nefikcije ili obje knjige fikcija ili jedna fikcija i jedna nefikcija, dogodi se da su nekad u nekim poglavljima, u nekim rečenicama se neke stvari preklapaju, odnosno pričaju o sličnim temama i onda istu temu mogu sagledati iz 2 različite perspektive, što je stvarno jako zanimljivo i dobivaš nekako još širu tu sliku, tako da iz te strane isto vrlo korisno, ali ono što je za mene osobno najkorisnije je da na ovaj način mogu čitati u isto vrijeme i fikciju i nefikciju. Dakle, imam taj neki balans između knjige koja je nefikcija, onako koja nema neku radnju, koja je više možda ozbiljnija, da kažem, onako direktnija, i imam u isto vrijeme mogu čitati knjigu koja je fikcija, u kojoj uživaš u priči, koja je onako pustolovina neki roman, gdje imaš neku radnju, ali opet isto uživaš i u tom čitanju, uživaš u priči i naravno skupljaš neke lekcije. Jer skužio sam da kad čitam samo nefikciju, jednostavno postane mi preteško, prenaporno i još pogotovo ga znam da idem poslije raditi bilješke, pa onda malo mi to nekad predstavlja teret, a ovako kad čitam fikciju, jednostavno čitam čisto da uživam u čitanju, da uživam u priči i na kraju krajeva nešto i naučim, ali najveći fokus je tu na uživanju u samom čitanju i priči. I zato mislim da ovdje je najbolji balans, na taj način imaš 2 knjige
da je jedna nefikcija, jedna je fikcija i onda imaš, nekako čitaš obje knjige u isto vrijeme, dakle čitaš na primjer ujutro jednu, a navečer drugu i onda imaš taj balans da jednostavno mozak može se obraditi te informacije jedne i druge, jednostavno nisi samo u tom direktnom učenju strogom, nego si i u nekakvom balansu, barem za mene to tako najbolje radi, ali evo svakako napiši u komentar jel ti čitaš jednu knjigu odjednom ili čitaš više knjiga u isto vrijeme, koliko je to više knjiga i nadam se da sam te potaknuo na razmišljanje o tome da možda počneš čitati više knjiga u isto vrijeme, da vidiš hoće ti to biti korisno. Svakako napiši u komentar i pretplati se na ovaj kanal za još ovakvih videa ako je bilo korisno i također ovdje pogledaj video Razmišljaj kao redovnik od knjiga od Jay Shetty. Hvala ti što si pogledao ovaj video, vidimo se opet u sljedećem videu.